Pozdrav svima. Zašto se raspala Jugoslavija? Iz više razloga, od kojih ću navesti glavna dva. Prvi, jer su Jugoslavenske republike htjele osnovati nezavisne nacionalne države u kojima se neće osjećati zakinuto ili podređeno politički, ekonomski, kulturno ili na neki drugi način. Svaka od šest republika i posebno jedna pokrajina imale su računicu po kojoj su oni drugi bili u boljem, povoljnijem položaju, a u nemogućnosti zajedničkog dogovora zaključile su da će njihovim građanima biti bolje kada se centar moći iz Beograda preseli u Ljubljanu, Zagreb, Skopje, Sarajevo, Podgoricu i Prištinu. Dio tog cilja je postignut. Umjesto jedne velike, već 30 godina imamo male, gotovo patuljaste, ali ipak nezavisne države. Međutim, ostaje dojam da se u posljednjih 30 godina puno više pažnje posvećivalo formi, a puno manje sadržaju. Ili da umjesto moje konstatacije postavim nekoliko pitanja. Jesu li građani spomenutih država sretniji nego što su bili njihovi roditelji koji su živjeli u Jugoslaviji? Osjećaju li se sigurnije? Mogu li lakše doći do posla i stana? Ako su njihovi roditelji bili nezadovoljni jer je previše toga odlazilo u jedan centar, tadašnji glavni grad, jesu li oni zadovoljni kako se unutar svake države danas raspodjeljuju investicije, poslovi i naposljetku politička moć? Drugi razlog raspada Jugoslavije bila je želja da se komunizam zamijeni demokracijom. Da se umjesto političara iz jedne na vlasti izmjenjuju političari iz različitih stranaka. Da politička podobnost prestane biti ključan faktor u dobivanju posla i napredovanju. Da pred zakonom svi budu ravnopravni. Da sudovi rade slobodno bez straha od političkog utjecaja. Da novinari slobodno obavljaju svoj posao. Posebno da slobodno kritiziraju sve nepravde u društvu. Da građani imaju pravo ne slagati se s odlukama vlasti, a da pritom ne budu optuženi da su izdajice ili strani plaćenici. Da se razvije svijest kako su političari u službi građana, a ne obrnuto. Sve su se spomenute države s ovim izazovima borile, neke više, neke manje, neke duže, neke kraće, a neke se i dalje teško bore. Rezultat je taj da je u nekim smjena vlasti postala normalna stvar, u drugima izaziva ulične demonstracije, dok je u trećima sama smjena teško zamisliva. U jednima su političari na vlasti glavni predmet kritike, a u drugima je onaj na vlasti i dalje nedodirljivi vođa, vladar i gospodar. U nekim državama medijski izvještaji o aferama političara rezultiraju sudskim procesima, dok u drugima na sudu završavaju oni novinari koji se usude pisati o aferama političara. U tom smislu svakako treba spomenuti i posljednji izvještaj međunarodne organizacije Freedom House u kojem stoji da Srbija nastavlja nazadovati po pitanju medijskih, političkih i građanskih sloboda, za što najveću odgovornost snose predsjednik Aleksandar Vučić i njegova Srpska napredna stranka. Gotovo istovremeno i gotovo iz istih razloga, međunarodna je javnost negativno reagirala i na najave novih zakona u Republici Srpskoj, o kojima smo nešto više mogli čuti od Milorada Dodika. Prvim bi se zakonom nevladine udruge koje dobivaju donacije iz inozemstva morale registrirati kao strani agenti, a drugim bi se kriminalizirala kleveta i drastično povećale kazne za povredu ugleda i časti. Kako god i čime god ih Dodik nastoja opravdati, vlada ogromna zabrinutost da bi ovi zakoni služili prvenstveno ušutkivanju kritičara vlasti. Bilo kako bilo, činjenica jest da na ovim prostorima postoji velik broj ljudi koji nije zadovoljan postignutim, odnosno društvom u kojem živi. Ali nažalost čini mi se da i dalje postoji prevelik broj onih kojima ovakvo stanje ne smeta i koji upravo u dosljednom provođenju demokracije i funkcioniranju pravne države vide opasnost. Oni vlastitu slobodu uvjetuju ograničavanjem tuđih sloboda
ne shvaćajući koliko su u stvari i sami neslobodni. Jer kao što je prije 200 godina primijetio veliki Goethe, nitko nije beznadnije porobljen od onih koji lažno vjeruju da su slobodni.